HDZ-ovom istočnom frontu sada doći do sukoba između gospodina Anušića i gospodina Plenkovića oko ministrice Tramišana. Ona je bila Anušićev. Ja se nadam da neće, ja mislim da je župan Anušić napravio dobar posao, kvalitetan posao, bez obzira što mi je, nije moja stranka i pričam zapravo kontra sebe, ali čovjek ima rezultate i to se ne bi smjelo osporavati. Da bih neke stvari drugačije u odnosu na ono što je on radio, i to je istina. Međutim, ono što znam da je nas u Slavoniji svakim danom sve manje zbog izostanka ovakvih krucijalnih poteza, reformskih će ih neko nazvati, koji bi značili i označili nekakvu promjenu. S tom pričom guranja svojih podobnih kadrova najbolje pokazuju rezultati u Vukovarsko-srijemskoj županiji do čega se dovelo. Dakle, govorimo o utvrdi HDZ-a koja se sastoji od 26 općina i 5 gradova, gdje je HDZ nekad dominirao 90% jedinica lokalne samouprave. Od zadnjih izbora HDZ drži, dakle, 2 od 5 gradova i 11 općina od 26. Znači, kopni jako ta utvrda kao i ostale utvrde, jer ljudi slušaju jedno na televiziji, međutim, kad izađu na svoju ulicu pa pogledaju lijevo i desno, vide prazne kuće i ugašena svjetla, ne vide radna mjesta, nažalost ne vide ni svoju budućnost, ne vide voće, povrće, perad, stoku i sve ostalo što bi se u Slavoniji trebalo vidjeti, i jasno im je kuda vodi ova politika, sve su toga svjesniji. Nažalost, utrci smo s vremenom jer nas je doista sve manje i svaki dan je doista izgubljen dan. Što prije prepoznamo tu situaciju da idemo u ponor, bit će bolje za sve nas i lakše vratiti se na put na kojemu Slavonija i Hrvatska trebaju biti. Hvala vam lijepo svima.